Poštovani gledatelji, dobrodošli u STV Vijesti. Lokalnoj akcijskoj grupi Strossmayer iz Đakova odobreno je 6 milijuna 680 tisuća kuna iz fondova Europske unije. Većina tog novca, više od 5 milijuna kuna, bit će utrošeno za izradu lokalne strategije i općenito projekte koji za cilj imaju podići standard života u Đakovu i Đakovštini. LAG Strossmayer inače broji 76 članova, među kojima su grad Đakovo i 8 okolnih općina. Znači, mjera 1, potpora razvoju održive poljoprivrede na području LAG-a Strossmayer. Mjera 2, potpora razvoju nepoljoprivrednih djelatnosti na poljoprivrednim gospodarstvima. I mjera 2.2, potpora razvoju infrastrukture, suradnje i partnerstva u cilju unapređenja kvalitete života na području LAG-a Strossmayer. Projekti će se provoditi kroz razdoblje od 2016. do 2019. godine. Ukupno će se provesti za mjeru 1.1, znači potpora razvoju održive poljoprivrede, 46 projekata će biti sufinancirano. Zatim kroz mjeru 2.1 16 projekata i mjera 2.2 ukupno 11 projekata. Nakon dugog razdoblja pada gospodarskih aktivnosti u Osječko-baranjskoj županiji, najnoviji ekonomski pokazatelji čini se daju razloga za blagi optimizam. Bilježi se rast u prerađivačkoj industriji i poljoprivredi kao i u uvoznoj bilanci, no i dalje postoje brojni problemi. Stanje u gospodarstvu bilo je glavna tema sastanka čelnih ljudi Osječko-baranjske županije. Sve u svemu mali pomaci koji ukazuju da zapravo ukoliko ovakvim tempom gospodarstvo se bude oporavljalo, da je ipak ono što je porazno da će trebati pa gotovo 10 godina da se dostigne onu razinu iz 2008. godine. Investicije izostaju, dakle investicija nema ili ih ima vrlo malo i to je ono što predstavlja i nadalje veliki problem. Da i na moru kuca veliko srce za Slavoniju pokazali su Bračani doniravši humanitarnu udrugu Rijeku ljubavi u Osijeku sa više od 5 tona prehrambenih i higijenskih potrepština. Teška situacija, glad i neimaština slavonskih obitelji, kaže Pavao Bonačić, ravnatelj tamošnjeg Crvenog križa, čitav je otok ponukalo na brzu akciju. Ulje, mlijeko, šećer, brašno pomoći će oko 3,5 tisuće ljudi koliko ih dolazi u Rijeku ljubavi. Ja i moj pomoćnik smo odmah odredili da ćemo to prikupiti. To smo u roku od 7 dana prikupili najosnovnije na Braču koliko smo ono prvom priliku mogli da čim prije stignemo u Osijek. Jer znali smo da su potrebe velike i tako smo prikupili evo tu nešto hrane, donijeli smo i pelena za starije osobe, a pa ćemo u buduće vidjeti još djelovati i biti u vezi sa gospodinom Šteficom, koliko budemo mogli još pomoći, a to sigurno hoćemo. Austrija i Hrvatska, odnosno Slavonija, imaju dugu zajedničku povijest, a povijesno-kulturne veze Beča i Osijeka čuvaju se i danas zahvaljujući danima austrijske kulture koji će se u gradu na Dravi održati po 7. put. Austrijski kulturni forum iz Zagreba u suradnji s osječkim partnerima pripremio je bogat program koji počinje sutra koncertom. U Hrvatskom narodnom kazalištu u 19 sati nastupit će trio Square Waltz. Ulaz na sva događanja je slobodan. Austrijska čitaonica koja je na neki način i baštenik austrijske kulture u Osijeku, odnosno na neki način i nasljednica, imat će tri događanja. To je likovne radionice koje će se održavati dva dana u prijepodnevnim satima za djecu od 4 do 14 godina. Potom otvorenje izložbe austrijsko-hrvatskog autora i umjetnika Željka Jančića Zeca i predstavljanje dviju knjiga. Košarkaši vrijednosnica Osijek danas u dvorani Gradski vrt s početkom u 16 sati igraju utakmicu četvrtog kola Europskog Alpe Adria Kupa. Osječanima u goste dolazi ekipa Primorska iz Kopra. Slovenci su konkurenti za drugu poziciju koja vodi u play-off ovog natjecanja, a što je i cilj osječkih košarkaša. Iz kluba pozivaju sve gledatelje da im pruže podršku u današnjoj utakmici. A osječki dizači utega ostvarili su zapažen uspjeh na pojedinačnom prvenstvu Hrvatske održanom u Splitu. Dizački klub Slavonija ukupno je osvojio 27 medalja, od čega 16 zlata, 7 srebrnih i 4 brončana odličja, što je potvrda stalnih uspjeha godinama na najvišoj razini. KDU Osijek osvojio je 6 medalja, od toga 3 zlata, koje je pripalo Mihajli Kruljac uz postavljanje i novog državnog rekorda. Dizači Vukovara osvojili su 9 medalja.
Vrijeme. Sutra ujutro mjestimice moguća magla i slab mraz. Tijekom dana će biti većinom oblačno, mjestimice sa slabom kišom. Vjetar većinom slab. Jutarnja temperatura od 0 do 3, a najviša dnevna između 6 i 8 celzijevih stupnjeva. I u petak će biti puno oblaka. Mjestimice može biti slabe kiše, ali ne stalno nego s prekidima. Više oborina će biti prema kraju dana. Puhat će sjeverni vjetar, pa će i temperatura zraka biti prava kasno jesenska, većinom između 5 i 10 celzijevih stupnjeva. Hvala na pozornosti, pratili ste vijesti Slavonske televizije.